To generalno zvuči samo ovlaštenja, međutim malo konkretnije i malo više tehnički dijeli se na dva vrlo važna modula koji se odnose na elektronička zastupanja i na elektroničke punomoći. E sad, u kontekstu zastupanja je bitno za reći da se ovaj sustav integrirao sa svim nadležnim registrima koji potvrđuju ovlaštenu osobu neke pravne osobe ili nekog poslovnog subjekta. Znači, do sad je to bio samo OIB sustav, u kojem je integriran već registar trgovačkog suda, a sad je to i obrtni registar, poljoprivredni registar, registar udruga, registar korisnika proračuna, što znači kada neka ovlaštena osoba želi koristiti uslugu u ime svog poslovnog subjekta, automatski registri prepoznaju da je on baš ovlaštena osoba za taj poslovni subjekt. A u kontekstu punomoći, znači sustav elektroničkih punomoći, rješava pitanje autorizacije. Ovlaštena osoba može autorizirati bilo koga svojih zaposlenika ili nekog drugog ko će operativno imati prava na određene role pristupanja nekom javnom servisu. Sad, šta smo s time riješili? Ja bih rekla da smo nekako u smislu digitalizacije i automatizacije i te cjelokupne interoperabilnosti riješili oba dvije strane. S jedne strane su javne usluge za poslovne subjekte koje ne moraju samostalno razvijati sustave, provjere, pravnog subjektiviteta, niti ovlaštene osobe i ne moraju samostalno razvijati sustave za autorizaciju punomoći na svoje servise. A s druge strane, korisnicima smo omogućili da na jednom mjestu objedinimo u principu pristup na sve javne usluge za poslovne subjekte i da se sa jednog mjesta i autenticiraju i da mogu koristiti i nastaviti koristiti.